Osnovni cilj ovog zahvata u prostoru je rješenje problema plavljenja cestovnog čvorišta na državnoj cesti D66, manipulativnih i parkirališnih površina u njegovoj blizini te stambenih i gospodarskih građevina koje se nalaze neposredno uz državnu cestu. Mi ćemo sigurno ublažiti mogućnost plavljenja našega grada. Predviđeni rok radova je 18 mjeseci, no ja sam uvjeren da će se to možda i odraditi puno, puno ranije. A što se tiče same regulacije prometa, dakle, prometovat će se kružnim tokom, ali ne u dvosmjernom režimu, nego u jednotračnom režimu. Dobivamo ovakve konkretne projekte koji zbilja život znače i koji zbilja jesu osnova sutra razvoja nekoga grada ili županije. U ovom slučaju, evo, rješava se ovaj problem ovdje u Puli, ali diljem Istre provodimo takve aktivnosti, gradimo infrastrukturu koja sutra je kralježnica razvoja gospodarstva. Radovi obuhvaćaju izvedbu retencijskih građevina, akumulacija i obodnih kanala, čija je osnovna namjena smanjenje vrha vodnog vala za vrijeme intenzivnih oborina. Ukupna vrijednost ugovorenih radova iznosi gotovo 36 milijuna kuna, a investitor su Hrvatske vode. Jer treba zaustaviti ovu vodu koja dolazi iz urbaniziranog područja, ali i same šume, moramo i o tome voditi računa, i usporit ćemo tok prema obali, prema samim stambenom naselju. Tako da će se na neki način popraviti situacija, neće se do kraja riješiti jer sve ovisi o količinama kiše koje padnu. Krajnji cilj ovog sustava je međusobno povezati skup građevina u funkcionalnu cjelinu koja omogućuje zadovoljenje potreba u smislu odvodnje poplavnih voda sa slivnog područja. Rotor u Šijani otvoren je prije 2,5 godine, pa se postavlja pitanje zašto se ovoliko čekalo za radove na sustavu odvodnje. Mi smo mogli krenuti u uređivanje kružnog toka, međutim ono što sam cijelo vrijeme isticao, bitna je funkcionalnost. U prometnom smislu funkcionalnost je u redu. No, kako bi smanjili mogućnost plavljenja, zaključuje gradonačelnik, bilo je potrebno pričekati izradu projektne dokumentacije. Od drugog ponedjeljka 7. prosinca privremenom regulacijom prometa unutarnja će prometna traka rotora ponovno biti zatvorena, dok će se vozila preusmjeriti na vanjsku prometnu traku.